Zagreb je grad u kojem je 1906. patentirana prva automatska olovka na svijetu. Tvornica u kojoj je proizvedena više ne postoji, ali jedan zagrebački prodavač umjetnina skuplja sve njezine modele u najveću svjetsku kolekciju pisačeg pribora Penkala. Zbog ljubavi prema starim predmetima, Miroslav Tišler postao je vlasnik antikvarijata u Medulićevoj ulici. Među svim stvarima iz prošlosti najdraže su mu Penkale. Mehaničke olovke inženjera Eduarda Slavoljuba Penkale na početku prošlog stoljeća osvojile su Zagreb, a zatim i cijelu zemlju i Europu. To je bila čista jedna revolucija u dizajnu, kako su bile te stvari dizajnirane, koje su kvaliteti se proizvodile. To je bila senzacija jedna. Penkaline pisaljke brzo su pronašle put do svačijeg džepa i radnog stola. Nakon Zagreba, tvornicu je dobio 1909. Berlin. Neumorni Penkala neprestano je usavršavao svoj izum i smišljao nove modele olovki. Studenti su njima pisali ispite, dame ljubavna pisma, a poslovni ljudi račune. Prosječni bankar iz 1915. recimo uzeo bi jedno ovako nalepero. Obično su uzimali crna su bila otmjena i mora biti veliko, jel? Tako da u njega stane što više tinte. U ono je vrijeme cijena svih Penkala bila podjednaka, ali to je bilo prije gotovo 100 godina. Želite li danas kupiti originalnu Penkalinu pisaljku, one u boji stajaće vas i 15 puta više od klasičnih crnih. Ona su bila izuzetna dobre kvalitete, uvijek su imala zlatna pera i taj novi materijal koji je bio izuzetno popularan, celuloid, bio je predivnim bojama. Miroslav Tišler misli da su mehaničke olovke napravljene u Hrvatskoj nepravedno zapostavljene i da se ime Penkala prerijetko pojavljuje u svjetskim povijesnim pregledima pisačeg pribora. Zato već 5 godina strastveno skuplja sve što na sebi nosi znak Penkala. Nalepera kupujemo gdje god stignemo, po sajmovima antikviteta, buvljacima, po Europi i svugdje. Svakog posjetitelja u trgovini pita ima li kod kuće možda kakvo staro nalepero. Ljudi često ne vode računa o predmetima koje imaju i ne znaju da nekom drugom oni mogu puno značiti. Ja mislim da sam tim svojim pristupom, gdje sam bio, da kažem, dosadan ljudima, spasio puno od toga da ne bi bilo bačeno. Po vlastitim spoznajama i iz usporedbe s drugim skupljačima u Europi, Miroslav je vlasnik najveće zbirke Penkalina pisačeg pribora na svijetu. Ima ih više od 100, ali zna da je nebrojeno puta veća količina pisaljki u proteklim desetljećima završila u smeću. Zagrebačka tvornica je prestala s radom 1937. Zato je posebno sretan kad neki rijetki primjerak nabavi neoštećen, poput ovoga prelivenog 18-karatnim zlatom. Ovo je jedno malo damsko nalepero, izuzetno dobrom kondiciji. To je jako teško naći. Ja mislim da, koliko je meni poznato, ovo je jedno jedino kompletno zlatno nalepero od Penkala tvornice. Ja mislim, je. Vidite, to je Penkala koja se prva proizvodila. To je bila, kako vidite, ovo je zlato. Miroslav očito ipak nije jedini vlasnik zlatne Penkale. Tko bi mogao biti drugi? Svima neodoljivoj opatiji, u kući okruženoj mediteranskim biljem, živi posljednji Penkala. Ovaj inženjer građevine danas ima 88 godina i još uvijek uživa u osjećaju pisanja predmetom koji je plod mašte i rada njegova oca. To si moj se viste dobar osjećaj, pogotovo danas, nakon toliko godina. Još uvijek pišem za ovom olovkom. Krunoslav Penkala je ponosan što je sin čovjeka koji je Hrvatsku i svijet ostavio bogatijima za mnoge izume. 3 godine poslije patentiranja Penkale, na primjer, njegov je otac zadivio Zagrepčane samostalnom izgradnjom prvog aviona u Hrvatskoj. Bilo je to samo nekoliko godina poslije prvog pokusnog leta Amerikanaca, braće Wright. Ali njegov model po konstrukcijskim rješenjima nije nalikovao ni jednom dotad izgrađenom. Na očevu sa radnom stolu, kaže gospodin Krunoslav, uvijek nešto događalo. I na tom stolu je vidio svašta gore. Čak i nam perpetu nobile bit gore. Jedna kugla koja se šetala po jednoj trasi. I on je to nekada računal s tim i tak dalje, nešto je pripremalo, ne znam šta. Krunoslav je očevu originalnu, prvu mehaničku olovku poklonio muzeju grada Zagreba. Još čuva potvrde o prihvaćenim patentima iz raznih država i nekoliko Penkala čiju kvalitetu godine nisu nimalo umanjile. Napiše. Perfektno piše. Još danas. Njegovim pristankom je riječ Penkala dodana imenu tvornice olovaka Zagreb. Tako se sin pobrinuo i za budućnost imena Penkala.
Rado je pomogao i Miroslavu pri skupljanju materijala za monografiju o povijesti očeva najslavnijeg izuma. Objavljena prošle godine, priča o Penkali raskošno je ispričana na hrvatskom, njemačkom i engleskom jeziku. Knjiga je posebno zanimljiva američkim skupljačima pisačeg pribora. Ti ljudi su jako zainteresirani za povijest Penkale, i tako da mislim knjiga je bila pravo rješenje za promociju ne samo Penkale nego i naše zemlje. Evo. Ponekad ne znamo cijeniti ono što imamo ili što smo stvorili sami. To vrijedi i za pojedince te za gradove i države. Više od 80 raznovrsnih izuma inženjera Penkale dostojni su posebnog muzeja negdje u Zagrebu, misli Miroslav. Nada se da će se o tom početi više pričati, jer ako postoji priča koju vrijedi zapisati da bi se prenijela drugima, to je priča o Penkali.